بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى سلاوة إحوالة بريبادة يسمى الله جل وعلا neka njemu slava i hvala kada nas je doveo na ovaj dunjaluk i odlikovao brojnim svojim blagodatima, kao što o tome govori u svojoj plemenitoj knjizi, pa kaže وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ Mi smo počastili Ademove sinove, da bi također rekao فَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْدِيلًا I mi smo ih odlikovali mnogo, mnogo nad svim onima koje smo stvorili. Rekao je Jalla wa'ala, لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ Mi smo čovjeka stvorili u najljepšem izgledu. Neka je slava i hvala njemu, onolika koliko samo njemu dolikuje, koliko je on uzvišen i dostojan toga. I neka je salavat i selam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa alaihi salatu wa selam, koji je rekao, doista u ljudskom tijelu postoji jedan organ. Ako je on zdrav, bit će zdravo i cijelo tijelo. Od cijelog tijela će dolaziti dobra djela. Ukoliko je ono bolesno, bolesno će biti cijelo tijelo. Ukoliko je taj organ bolestan, bolesno će biti cijelo tijelo. Tijelo neće činiti dobra djela. Pa je na kraju rekao, ela vahijel kalb, a zar to nije srce? Zar to nije srce? Allah nas je doveo na ovaj dunjaluk i živimo na njemu. Svjedoci smo. U svojoj knjizi, Kur'an i Kerimu, koja će ostati ta knjiga neizmijenjena do sudnjega dana, makar radili što rade mnogi danas. U toj svojoj knjizi Allah nas je obavijestio o drugom svijetu, ahiretu, pojašnjavajući nam da ne postoji samo ovaj svijet, već postoji drugi svijet, ahiret. Poslanik Muhammed alihi salatu wasalam je došao i pojasnio detaljno sve ono što nas vodi do Allaha subhanahu wa ta'ala i do tog drugog svijeta ahireta. Naš život na dunjaluku je poput neba iznad nas, ili kako kažu, je li poput vremena. Nekada je vedro, nekada oblačno. Je li tako? Naš život nekada je toliko ispunjen problemima, tegobama, da se čovjeku toliko stegne u prsima da ne zna šta da radi, a nekada mu cvjeta život. Nekada vedro, nekada oblačno. Međutim, nemojmo nikada zaboraviti, je li tako, da zemlja ne rađa, iz zemlje ne izniče biljen, iz zemlje ne izniču plodovi, sve dok se na nebu ne sakupe oblaci i dok kiša ne prokapa. Sve dok ne bude oblačno, neće iz zemlje ništa ne izniči. Kao što Allah dželle ve ala i kaže se jeđ'alullahu ba'de usrin yusra. Allah će zasigurno nakon tegobe dati olakšicu. Na ovom dunjaluku prva pouka, jeli, nema rahatluka za nas. Na ovom dunjaluku moramo se iskušavati. Znajmo, i o tome nam govori Kur'an, i o tome nam govori sunnet, još više, na dunjaluku ne možemo ostati vječno. Jer i sam dunjaluk nije vječan. Ma šta ljudi prizivali sebi da će ostati, živjeti i živjeti i zato se pripremati, ma koliko ljudi sebe uzdizali, precjenjivali i slično, na dunjaluku nema vječno ostati. I na dunjaluku niko nije potpun ni savršen. I dovoljan je znak manjkavosti to što ljudi umiru. Da su ljudi potpuni, živjeli bi vječno. Međutim, kao što kaže Jalla Vala, kullu men alejha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sve što je na dunjaluku je prolazno, proći će. Ostaće samo Allah Jalla Vala. Allah jedini ostaje. Zato dunjaluk nije naša kuća. Za dunjaluk ne smijemo se slamati i umarati. Naprotiv, zar nam upravo dunjaluk i nije naš najveći neprijatelj? Na dunjaluku bivamo pogađani brigama i tugama, bolestima, raznim iskušenjima. Na dunjaluku gubimo drage osobe, ili tako? Međutim, čudni smo mi ljudi i pored svega toga vežemo se za dunjaluk zubima, kutnjacima.
i zato tugujemo. Zato tugujemo. Da ne bismo tugovali na dunjaluku, braćo i sestre, nemojmo ga plaho cijeniti. Nemojmo mu mnogo posvećivati pažnje. Jer sve ono što čovjek cijeni, na kraju zatim žali. Jer nema ništa vječno na dunjaluku. Prije ili kasnije će otići. Kad ode, žalit ćemo za njim. Zato savjet svima nama, i meni i vama, da dunjaluk mnogo ne cijenimo. Ne posvećujemo mnogo pažnje. Ko je od nas zažalio za čibretom šibice kad je izgubio? Niko. Zašto? Nije nešto vrijedno ti. Ko se od nas ne bivao zbog pola marke, marke je izgubio negdje u putu, ispalo mu iz džepa? Niko. Sve ono što srcu nije drago, posebno, sve ono što srce posebno vrednuje, zatim i ne tuguje. Međutim, vidimo i svjedoci smo, pa čak i mi, vežemo se mnogo za dunjaluk. O drugoj kući, o kojoj mnogo govori Allahova knjiga i sunnet, ne razmišljamo mnogo. Koliko je ljudi koji se vezali za svoj imetak i dan i noć, daju sebe samo da bi gomilali imetak, pa su uništeni zbog tog imetka. Imetak je ih njihov uništio. Koliko je ljudi koji svoje vrijeme troše za svoj položaj, da ga osiguraju, svoju funkciju, ustabile, vlast, upravu nad drugim ljudima, pa se ti ljudi izdignu iznad njega i svrgnu ga. Koliko svi mi žrtvujemo za svoju djecu, ulažemo u svoju djecu, ali činjenica je da su mnogi od nas iskušani neposlušnošću svoje djece. Zato, da ne bismo tugovali, nemojmo mnogo nikome posvećivati pažnje, mnogo. Nemojmo zaboraviti ono što će biti vječno, a vječno je ahiret. Allah subhanahu wa ta'ala i ono što nas čeka kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato nastojimo se posvetiti Allahu subhanahu wa ta'ala i ahiretu. Neka nam glavna briga bude ahiret. Jeste, živimo na dunjaluku i moramo raditi za dunjaluk koliko toliko. Ali glavna briga treba da nam bude ahiret. Treba da nam bude Allah subhanahu wa ta'ala. Treba da nam bude Allahovo zadovoljstvo. Nastojimo da nam glavna briga bude ahiret, makar se svi ljudi okrenuli od nas. Nije se rodio koji je narodu ugodio. Nuh alejhi salam, je li tako? Njegov sin, rođeni sin, koji je otpao od njega, plod njegova srca odbija da se ukrca u lađu spasa s njim. Tone, umire. Lut alejhi salam, njegova žena ne prihvata njegov poziv. Ostaje nevjernica i biva uništena sa svim koji su tada uništeni. Možda i naši najveći neprijatelji budu nama najdraže i najbliže osobe. Zato nikome posebno ne posvećuj ljubav, ni za koga se posebno ne veži, nikome posebno ne vjeruj na dunjaluku. Veži se, vjeruj i voli Allaha subhanahu wa ta'ala najviše. Allah te nikada neće iznenaditi. Allah te nikada neće iznevjeriti. Allah te nikada neće ostaviti. Allah se nikada neće okrenuti od tebe. Ko je to pokucao na Allahova vrata, odnosno uputio mu dovu, a da mu Allah subhanahu wa ta'ala nije se odazvao? Spominje jedan šejh, na svome predavanju došao mu je čovjek i požalio se, spomenuo svoje brige, spomenuo svoju situaciju, problemi u braku i slično. I kaže, stvarno veliki problemi. Ali kaže, vidi, i čovjek plače, iznosi svoj slučaj, plače. Kaže, spominje kao primjer, Bože sačuvaj, spominje kao primjer, kaže, vidi da sam ja tvoj gospodar, kada te vidim kako plačeš i šta mi sve govoriš, probleme koje iznosiš, ja bi ti se smilovao i dao ti sve, što god mogu. Ali ti imaš gospodara kao što imamo svi. To što si sada meni rekao, reci njemu, večeras na seždi. I nemoj dizati svoju glavu sa sežde, sve dok ne izneseš svoj slučaj na ovakav način. Nemoj dizati svoju glavu sa sežde. Dovi Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, jer je došlo, je li tako, u hadisu da je čovjek najbliži svome gospodaru kada je na seždi. A u drugom hadisu da je gospodar najbliži svome robu u zadnjoj trećini noći. Pa je čovjek došao nakon 7 dana i kaže, šejh, kad god ti dođe neko i požali ti se, iznese ti svoj slučaj, svoj problem, reci, to što imaš od problema iznesi svome gospodaru i ne diži sa sežde svoju glavu sve dok ne izneseš taj svoj slučaj.
Pa smo mi, dakle, u velikoj potrebi da se vežemo za Allaha subhanahu wa ta'ala. Da tražimo samo Allahovo lice, Allahovo zadovoljstvo. Dunjaluk polahko odlazi, a ahiret polahko se primiče, prilazi. Ka ahiretu i Allahu subhanahu wa ta'ala idemo, moramo ići na dva načina, sa svojim srcem i sa svojim djelima. Odnosno, da bismo uspjeli i na dunjalku i na ahiretu moramo imati i moramo voditi računa o svome mišljenju o Allahu, ako me možete pratiti, o svome mišljenju o Allahu. I drugo, moramo voditi računa o Allahovom mišljenju o nama. Čovjek neće uspjeti sve dok ne bude vodio računa o ovome dvome. Sve dok ne bude imao lijepo mišljenje o Allahu. Sve dok ne upozna svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Imao lijepo mišljenje o svome Allahu, gospodaru. Kroz ovu knjigu i slične knjige koje obrađuju ovu tematiku, uz Allahovu dozvolu upoznat ćemo svoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala, svoje srce ispuniti njime. Allahom subhanahu wa ta'ala. Ova knjiga, dakle, govori o iskrenosti. Govori o iskrenosti prema Allahu. Govori o ubjeđenju Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta ti vrijedi sve što činiš od dijela, ako nije to iskreno radi Allaha? Ako time nisi tražio Allahovo zadovoljstvo, ništa ti to ne vrijedi. Nemamo kada spominjemo i nije to predviđeno ovdje za predavanje, nije vrijeme. Poduži hadis Ebu Hurere, zabilježen kod imama Muslima, vjerodostojan hadis. Ebu Hurere prije nego li je iscitirao taj hadis, prenio ga, tri puta padao u nesvijest zbog sadržine samog hadisa, da bi na kraju spomenuo tri kategorije ljudi s kojima će se potpaliti džehennemska vatra, razjariti. Džehennem je već potpaljen, džehennem postoji i potpaljen je, ali razjariti, ražestiti. Pa je spomenuo čovjeka koji je poginuo u borbi. Govorio da je radi Allaha, nije bilo radi Allaha, već da se kaže da je junak na dunjalku, da se priča iza njega. Drugi podijelio sav svoj imetak. Pričao, govorio da je radi Allaha, tvrdio, međutim nije. Svjedoci imaju zapisano, Allah najbolji svjedok, wa kefa billahi shahida. Dosta je što je Allah svjedok. Dijelio svoj imetak da se kaže kako je darežljiv, kako je pružene ruke. I treći, skupljao znanje i dijelio znanje, podučavao druge da se kaže kako je učen. Imali ogromna djela, najbolja djela na dunjalku. Najbolja djela, da imaš znanje, jer je znanje najveća blagodat nakon imana. I čuli ste nešto od kuranskih ajeta i hadisa koji govore o tome. Koliko je vrijedno šerijatsko znanje. Najbolja, najveća Allahova blagodat nakon imana, nakon vjere. Zatim i metak. Danas, kažu, svako srce ima svoj ključ. Svako srce ima svoj ključ, otvara se. A, Boga mi, danas je najviše srca koji se otvaraju sa parama. Parama. Pa smo dakle, i to naš narod kaže, para vrti gdje burgija neće. Dakle, možemo mnoge ljude pridobiti za Allahovu vjeru, ne za sebe. Za Allahovu vjeru, ne za sebe, sa novcem. Ko ne bi volio da ima mnogo imetka, da podijeli radi Allaha, da ljudi uđu u Allahovu vjeru. I također da čovjek dadne svoju krv za Allaha, svoj život za Allaha. Ko ne bi volio? Međutim, ništa od toga nije bilo radi Allaha, ništa. Ona je izletio prvi gore na kotu da se kaže kako junak zabao zastavu. Junak i metak ga pogodio, snajperista ga pogodio. Ništa. Zato je dakle bitna iskrenost. Što god radiš, neka to bude radi Allaha. Malo, ali radi Allaha. Ljudi se slamaju, umaraju. Pogledajte, čovjek je dao svoj život, podijelio sav svoj imetak, svoje vrijeme u traženju, u dijeljenju znanja. Ništa od toga neće imati. Ništa. Naprotiv, bit će prvi bačeni u džehennem. Kako da budeš iskren prema Allahu ako nisi ubijeđen u njega? Šta je ubjeđenje? Mnogi kažu ja vjerujem Allaha. Ja vjerujem Allaha. Međutim, što god dođe od Allaha, kaže ja sam musliman, što god dođe od Allaha, ne vidiš u praksi kod njega. Kako si ti to ubjeđen? Znaš ti šta je ubjeđenje? Znaš li šta znači biti ubjeđen u Allaha i u sve ono što dolazi od Allaha? Ovo je problem kod nas danas, muslimana, svih. Naslušali smo se iz Kur'ana kakvi trebamo biti. Koja djela trebamo činiti, koja djela trebamo ostaviti. Ali
A drugoj strani, mi ono što ne trebamo činimo, ono što trebamo ostavljamo. Zašto? Nismo ubijeđeni. Imamo priliku u ovoj knjizi da vidimo, naučimo što znači biti ubijeđen u Allaha, kako biti ubijeđen u kuranske ajete u kojima se spominju naredbe i zabrane i sl. Šta ti vrijedi i ako si ubijeđen u Allaha, i ako si iskren u Allaha, ako se ne bojiš Allaha? Ako se ne bojiš Allaha? Ako ne strahuješ od Allaha? Ako se ne nadaš Allahu? Ako ne voliš Allaha? Ako ne tražiš Allahovo zadovoljstvo sa tim djelima, šta ti vrijedi ako si s vremena na vrijeme iskren i činiš ogromna djela, pa se onda oholiš na drugim ljudima? Niko ne radi kao što ja radim. Uzdigneš se. Pa dakle, ova knjiga govori o svemu ovome, o iskrenosti, o ubjeđenju, o bogobojaznosti, o strahu od Allaha, o nadiju Allaha, o Allahovom zadovoljstvu, kako postići Allahovo zadovoljstvo, da Allah bude zadovoljen s nama, a to je najveća blagodat na drugom svijetu, na ahiretu. O ridvanu min Allahi ekber. Allahovo zadovoljstvo je veće od svega. Na drugoj strani, kako sačuvati se tih, dakle, opasnih osobina, oholosti. Šta ti vrijedi? Što imaš ogromna djela, što si svoj životni vijek proveo u činjenju dobrih djela, ako se oholiš nad drugim ljudima. Nemojmo nikada zaboraviti. Hadis vjerodostojan kod imama Muslima. I trebali bismo ga često sebi pred oči stavljati. Čovjek živio u vrijeme Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Bio kršćanin, prihvatio islam, pisao objavu, slušao Kur'an iz plemenitih usta Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Naučio suru El-Bekare i Alu Imran od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. I pisao objavu, Allahov govor, riječi koje je govorio, izrekao Allah subhanahu wa ta'ala, zatim Džibril, zatim Muhammed alihi salatu wasalam. I poslije se odmetnuo. Poslije se odmetnuo, otkinuo se od vjeri, postao ponovo kršćanin. Pa ga oni jedva dočekali. Što je ostavio vjeru islam. Pa nije dugo boravio među njima, umro. Pa ga ukopali. Sutradan zemlja ga izbacila. Izbacila ga na površinu. Pa su rekli, ovo je učinio Muhammed i njegovi drugovi zbog toga što je ostavio njihovu vjeru. Da mu napakosti. Pa su ga ukopali još više, još dublje. Pa ga zemlja ponovo izbacila drugo jutro. Pa su ukopali ga treću večer, još dublje. Pa treće, četvrto jutro ga izbacila zemlja i rekli su, ostavite ga, nije on za zemlje. Dakle, kada se ovo desilo njemu, čovjeku koji je sjedio pred Allahovim poslanikom, alihi salatu wasalam, naučio Kur'an, Bekare, Jalu, Imran, slušao, klanjao za poslanikom, alihi salatu wasalam, ko od nas može biti siguran? Ko od nas može biti siguran? Zato nemoj se uzdizati, već budi skroman. Gledaj, dakle, da popraviš svoje srce, da budeš skroman u svome srcu. Pa mi, dakle, putujemo Allahu subhanahu wa ta'ala sa svojim srcem da ispravimo, očistimo svoje srce i sa svojim djelima. Moramo imati lijepo mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala, imat ćemo kada očistimo svoje srce sa spomenutim osobinama. I moramo imati, voditi računa o Allahovom mišljenju o nama. O Allahovom mišljenju o nama. Kada će Allah subhanahu wa ta'ala imati lijepo mišljenje o nama? Odnosno, kada ćemo biti robovi koje Allah subhanahu wa ta'ala voli, kada mu budemo žurili sa pokornosti. Dakle, trebamo čistiti svoje srce, ali isto tako i činiti dobra djela. I sa svim tim djelima tražiti Allahovo zadovoljstvo. Allahovo zadovoljstvo. Evo vidite, poginuo, podijelio, potrošio svoje vrijeme u traženje i širenje znanja. Ništa od toga nije imao. Da je tražio Allahovo zadovoljstvo, makar s nečim malim, nešto malo uradio, našao bi to kod Allaha subhanahu wa ta'ala ogromnim. Jer iskrenost, kako kaže Ibn al-Mubarak, ponekada malo djelo iskren nije tu veća, učini ga ogromnim. I ponekada ogromno djelo neispravan nijet. Ono što nije radi Allaha, pretvori ga u prah i pepel. وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلْ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. I mi ćemo pristupiti njihovim djelima i pretvoriti ih u prah i pepel. Njihovim djelima koja nisu učinili radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato što god uradiš, traži Allahovo zadovoljstvo. Kada očistiš svoje srce, budeš iskren, budeš ubijeđen u Allaha, strahovao, nadao se samo Allahu subhanahu wa ta'ala, onda žuri sa pokornosti. Što god ti dođe od Allaha subhanahu wa ta'ala, radi. Ima danas krajnosti. Oni koji su se posvetili, kako kaže brat Enes,
koji se posvetili samo svojoj vanjštini. To im je cilj. A srce, da možeš da ga otvoriš i da zaviriš u njega, vidio bi zloba, mržnja, zavist, mnogo šta, oholost. Dok drugi opet posvećuju samo srcu, a ovamo nikakva djela. Ne. Mi, dakle, ukoliko želimo sebi spas i na dunjaluku i na ahiretu, moramo voditi računa o svome srcu i moramo voditi računa o svojim djelima. Što je god moguće više odazivati se naredbama Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, kako kaže Allahov poslanik alaihi salatu sam, la tahkirenne minal ma'rufi še'a. La tahkirenne minal ma'rufi še'a. Nemojte ništa od dobra ni podaštavati. Malo djelo. Ti misliš da je malo, ali ono, ako budeš iskren, ako budeš očistio svoje srce, kod Allaha će biti ogromno. Ljudi, malo djelo, man, hajde, ne moram to činiti. Ako očistiš svoje srce, srce bude iskreno, svako djelo koje god učiniš, kod Allaha će biti ogromno. Koliko god vi udjelili, makar udjelili koliko je jedna datula. U drugom hadisu stoji udjelili koricu hljeba, krišku hljeba, koricu hljeba. Allah subhanahu wa ta'ala to prihvati svojom rukom, desnicom, tu sadaku. Kada to udjelite iz lijepog imetka, iskreno radi Allaha, Allah to prihvati svojom desnicom i to kod Allaha narasta koliko je brdo Uhud. Kada je radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Poznat vam je slučaj kada je Ajši radi Allahu ta'ala anha došla sirotica sa dvije kćerkice, siromašna žena sa dvije kćerkice. Dugo vremena ništa nije jela. Pa se požalila Ajši, tražila od Ajši. Ajša, supruga Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Pa je tražila po kući državnika, vođe, vladara, gradonačelnika, nije našla osim tri datule. Pa joj je dala tri datule, tri hurme. Pa je ona jednu datulu dala svojoj kćerkici sa desne strane i ona odmah jede. Drugu datulu dala kćerkici sa lijeve strane i ona odmah jede, a treću je podigla do svojih usta i ona ogladnila kao i kćerkice. Međutim, kako je dala desno, lijevo, one su pojele. Dok je ona podigla do svojih usta, one gledaju u njenu. Pa je ona majka ko majka, ili tako? Nema milostivijeg stvorenja na dunjaluku od majke. Kao što je u drugom hadisu Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kada je vidio ženu, kako pred svim ljudima, žena koja je bila zarobljena kao robinja i nad kojom se trebala izreći jeli presuda, nije se osvrtala na svoju presudu i nije se stidila da nađe svoje dijete i da ga podoji pred svima, i muškarcima i ženama. Pa Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zadivljen njenim slučajem pita ashabe, šta mislite, da li bi ova žena ikada bacila svoje dijete u vatru? Pa kažu, nikada. Allahov poslaniče, kad se ne stidi nikoga, niti se brine za sebe, šta će biti s njom? Bitno je da nađe svoje dijete i da ga podaji, da ga nahrani. Pa je rekao, lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi valediha. Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svome djetetu. Allah je najmilostiviji. Ali nakon Allaha, naša majka. Ovdje u hadisu i drugim hadisima spomenuta je uvijek majka, jer je ona najmilostivije stvorenje, najmilostivije stvorenje prema nama. Pa je prepolovila onu svoju datulu i dala desno i lijevo. Ajša ostala zapanjena. Što smo mi rekli, zakovala. Kada je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, nije mogla da to drži u sebi. Pa ga obavijestila. Šta je rekao poslanik alejhi salatu vesselam? Ta polovica datule uvela ju je u džennet. U drugom rivajetu, u drugom citatu, sačuvala je džehennemske vatre. Pola datule. Nakon toga je rekao, čuvajte se džehennemske vatre, makar sa pola datule. Što god činiš, činiš radi Allaha subhanahu wa ta'ala, to će biti ogromno kod njega. Zato ništa od dobra ne podcjenjuj. Ništa. Jer naš gospodar je El Gafur, ili tako? Onaj koji mnogo prašta. Ar-Rahim, Ar-Rahman prije svega, koji je sve milostiv svima. Prema svima je milostiv. A prema vjernicima posebno. Ti ne znaš koje ti djelo može valjati kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog kojeg djela ćeš zaslužiti Allahu milost? Zna li neko, je li čuo za ime Zubejda? Zubejda je bila žena Haruna Rašida. Harun Rašid, čuli ste? Vladar. Pravedni vladar. Njegova žena Zubejda poznata je po u njihovo vrijeme kada su živjeli na Mini. Na Mini. Dakle, u Mekki. Nije bilo vode. Hadžije sa sobom nisu imali vode godinama. Ožednjeli bi tokom tih hadžskih obreda. Kada se boravi na Mini,
bili bi mnogo žedni. Pa je ona, dakle, uradila ovaj projekat koji niko nije prije nje uradio. Pronašla je izvor koji je bio daleko od Mine. Iskopala ga i dovela, napravila kanal do Mine. Kilometri. I nazvan je po njoj izvor Zubejde, Ajnu Zubejda. Kasnije je Zubejda umrla, kao što ćemo svi mi umriti. I viđena je u snu. Pa su je upitali šta je Allah učinio s tobom. Gdje si? Pa je rekla u džennetu, nasmijala se i rekla u džennetu. Kaže, zbog Ajna, zbog izvora, kaže, izvor ko izvor? Ne, kaže, već zbog dva rekata noćnog namaza u kojim sam ustrajavala. Allahu akbar. Ne zna šta ti može koristiti. Jedan od učenih ljudi, posebno učenih ljudi, kome Allah dao bereket u njegovom pozivu i također umro. Preselio, umro. Poslije su ga vidjeli u snu. A bio poznat po pozivu Allahu subhanahu wa ta'ala i mnogi se Allahom dozvolom odazvali. I vidjen u snu. Pa su ga upitali, gdje si, šta je s tobom? Pa je rekao, u džennetu. I pokazao rukom ovako, visoko, visoko, visoko. Allah me uzdigao u džennetu. Na visoke stepene. Kaže, zbog tvoje dave, zbog tvoga poziva. Kaže, poziv ko poziv i drugi pozivaju. Kaže, već zbog nekoliko dinara koje sam dao siročetu, iskreno radi Allaha. Niko od nas ne zna. Šta mu može koristiti? Ideš putem, na putu ima grana. Možeš je skloniti? Možeš. Nije ti teško, skloni. Nađeš čovjeka koji je u problemima, imaš i metka, možeš mu olakšati, olakšaj mu. Sretniš svoga brata, traži, stisli ga problemi, nasmij mu se u lice, nasmij. Je li to teško? Ne znaš šta ti može koristiti sutra kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, dakle, vodimo računa o svome srcu i na drugoj strani obavezno i o svojim djelima. O svome srcu, jer je Allah rekao: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim." Toga dana, sudnjeg dana, ništa neće vrijediti niti imetak, niti potomstvo koje ostavimo iza sebe. Vrijedit će samo čisto srce onome koji dođe s njim pred Allaha subhanahu wa ta'ala. Čistimo srce na ovakav način da budemo iskreni prema Allahu, da strahujemo od Allaha, da se nadamo Allahu, da volimo Allaha. Malo u ovom burnom vremenu život brzo prolazi. Zastanimo, obračunajmo se. Pogledajmo koje nam je Allah blagodati dao. Kogod bude se obračunavao i uviđao Allahove blagodati, što god više bude uviđao Allahove blagodati, sve će više voljeti Allah. Sve će više voljeti Allah. Zašto je naš odnos ovakav prema Allahu i prema vjeri? Zato što nismo svjesni njegovih blagodati. Da ti neko svaki dan, kad god te sretni, daje, zavolit ćeš ga, brate. Da stanemo se i obračunavamo i da vidimo šta nam je Allah dao. Mi možda gledamo u one koji su imućniji od nas, pa i ne primjećujemo blagodati koje nam je Allah dao. Zato je poslanik alejhiselam rekao: gledajte one koji su ispod vas. Ne gledajte one koji su iznad vas, pa ćete tako bolje vrednovati blagodati koje vam je Allah dao. Obračunavajmo se. I to je, dakle, također jedna od tema koja se spominje u ovoj knjizi. Koliko je ona bitna. Budimo svjesni Allahovog nazora, da nas Allah gleda. Ako budemo svjesni da nas Allah gleda, stidit ćemo se. Da nas Allah gleda, a mi u grijehu. Stidit ćemo se. Znamo, Allah nas gleda, a mi se ne odazivamo na ezan. Prolazimo pored džamije ili se okrenemo u krevetu. Ezan čujemo, samo se na drugu stranu. Svjesni smo da nas Allah gleda, a na majku dignemo ruku. Uzviknemo na majku. I tekako, dakle, bitna tema. Ovdje detaljno se o njoj govori. I na drugoj strani, dakle, mimo srca vodimo računa o dobrim djelima. O dobrim djelima. Što god možemo da činimo, radimo. Ne znamo šta će nam koristiti. Ali također pozabavimo se posebnim djelima. Ibnul Kajim, da ne duži mnogo, rekao je prelijepe riječi. Ibnul Kajim. Spominje nam dunjalučki primjer da bi nas malo približio. Allah. Kaže, svako od radnika radi u nekoj firmi, koji želi da vidi svoj položaj kod šefa. Koliko ga šef cijeni, poštuje, uvažava, neka pogleda u djelo kojim ga je šef zaposlio. Neka pogleda koji mu je posao dao šef. Ako si kod šefa povjerljiv, pouzdan, na posebnom mjestu, na isti da
tamo neki posao, nego će ti dati poseban posao. Svako od nas koji želi da vidi svoje mjesto kod Allaha, položaj kod Allaha, koliko ga Allah voli, koliko ga Allah vrednuje, neka pogleda kakvim se djelima bavi. Čime ga je Allah zaposlio? Čime ga je Allah zaposlio? Kojim djelima je li svoj život je ispunio? Dobrim ili lošim? Jeli, pa se trudimo što je god moguće više da čistimo svoje srce i da činimo dobra djela. Na ovom dunjaluku živimo, nemojmo se mnogo vezati za njega. Tugovat ćemo. Razmišljajmo o ahiretu. Na ovom dunjaluku što god nas snađe, nastojimo da u tome tražimo Allahovo zadovoljstvo. Ako očistimo svoje srce i budemo težili što je god moguće više da činimo dobra djela, nećemo se osvrtati na ono što nas zadesi. Pogledajte Omera, radijallahu ta'ala, s njim ću završiti. Omer kaže, ali Omer, ko je bio Omer? Omer kaže, svejedno mi je kako ću osvanuti, u čemu ću osvanuti, da li u onome što volim ili onome što ne volim. Svejedno mi je. Kažu, zašto Omer? Zato što ja ne znam u čemu je za mene dobro, da li onome što volim ili onome što ne volim. Ali znam kao vjernik da mi Allah želi samo dobro. Pa ako osvanem u problemima, u brigama, u tugama, Allah mi time želi dobro. A ako u rahatluku, Allah mi opet time želi dobro. Kako je došlo kod imama Muslima, čudno li je ili divno li je stanje vjernika, svako njegovo stanje je hajr za njega, dobro za njega. Ako ga Allah stavi na iskušenje, on je strpljiv u tom iskušenju, pa mu Allah dadne izlaz. Jer nakon tegobe mora doći olakšica. A ako mu Allah subhanahu wa ta'ala dadne blagodat, živi u izobilju, živi u bogatstvu, zahvalan je Allahu na tome, pa mu Allah samo još više povećava. I čudno li je stanje vjernika. Ali onog vjernika koji očisti svoju nutrinu i očisti svoju spoljašnjost. Pa, da ne bih mnogo dužio, dakle, u ovoj knjizi govori se o tome, otprilike o 15 tih osobina koje bi se trebale naći kod nas. Dijelom sam ih spomenuo, dakle, iskrenost, ubjeđenje, bogobojaznost, strah od Allaha, nada u Allaha, strpljivost, kako da čovjek bude strpljiv, u kojim segmentima sve. Zatim, ono što je itekako bitno u našem životu, istinski oslonac na Allaha, mi se oslanjamo na ljude koji umiru, umrijet će možda i prije nas, ne oslanjamo se na Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, kada bi čovjeku bilo naređeno da ukloni brdo, pa se on istinski oslonuo na Allaha subhanahu wa ta'ala i uklonuo bi ga. Odnosno, kada bi mu bilo nešto naređeno teško, i on se osloni na Allaha istinski, to će s Božjom pomoći i učiniti. Istinski oslonac je kako nam je potrebno. Ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kako je zadobiti? Kako zadobiti Allahovo zadovoljstvo? Kako izgraditi ko sebe visoke ambicije? Da čovjek uvijek teži boljem, da se popravlja iz dana u dan, kakve su bile naše generacije prve. Nikada kod njih nisi mogao naći da su sljedećeg narednog dana bili slabiji. Ne, uvijek su svaki dan bili bolji. Na drugoj strani, u ovoj knjizi govori se dakle o oholosti, govori se o umišljenosti, govori se o zavisti, govori se o nifaku, licemjerstvu, jeli, i sličnim bolestima koje nas mogu jeli upropastiti. Pa čovjek, kao što treba da se upozna sa dobrim osobinama koje trebaju da se nađu pri njemu, isto tako jeli i sa lošim osobinama, kao što su i naši prethodnici pitali za jedno ili drugo, i drugo, pitali za dobro kako bi se to našlo pri njima i pitali za zlo, za loše kako bi od toga bili što dalje. Dakle, ova knjiga je napisana otprilike negdje u roku od 4 godine. Dakle, ostavio sam mnogo vremena na njoj. Otprilike 4 godine ili nešto malo više, jeli pisao sam, sadrži jeli u sebi to što sadrži. Otprilike negdje vraćao sam se na nešto više od 200 djela. Nisam ih, dakle, na kraju mogao sve ni spomenuti, jer 4 godine su duge, pa nešto nisam uspio da pribilježim odakle sam jeli to izvadio. Dakle, sačinjena je uglavnom iz drugih knjiga koji govore o ovoj tematici, iz video, audio, predavanja, savjeta, jeli, od učenjaka s kojima smo se sreli i slično. Gledao sam, dakle, da sve što spomenem kroz Kur'an, kroz sunnet, da dokažem iz Kur'ana
jel da spomenem kur'anski ajet, da spomenem hadis Allahovog poslanika alihi salatu sam, trudio sam se što je god moguće više da ti hadisi budu vjerodostojni. Na ocjenu hadisa vraćao sam se na šeha Albanija, rahimehullahu ta'ala. Ako bi našao i od drugih učenjaka ili hadisa, spomenuo bi tu ocjenu. I savjet svima nama da sve ono što radimo, sve ono što govorimo, gledajmo da to bude potkrepljeno Kur'anom i hadisom. Kur'anom i hadisom. Jer je to jedino, dakle, ispravno znanje. Ono što je rekao Allah i što je rekao Allahov poslanik, alihi salatu wasalam. Od prilike, dakle, to je ono što je najbitnije u knjizi, a ako neko bude imao jeli priliku da sebi pribavi ovu knjigu, vidjet će ponajbolje šta se nalazi u njoj. Halal, te što sam malo odužio, da vas Allah nagradi svakim dobrom, da oprosti i meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama, da bude zadovoljan s nama na dunjalku i sutra ako Bog da na ahiretu, koji je vječan i koji je poseban.